svečanosti u kojima zapravo predstavljamo ono također najljepše u gradu. Cipele ne drže vodu. Odijelo čini čovjeka. I šešir, isto tako. Drveni most u Vukovaru. Drveni most ima svoju povijest, svoju priču i svoj ljubavni roman. Imao je dušu, mogao si ga dotaknuti, kao da je bio od krvi i mesa. Danas ga više nema.